Nakon što je odgođen županijski derbi treće lige Istok između Marsonije i Orjolika, koji se trebao igrati danas, jednako tako su odgođene sve utakmice u prvoj, te u drugim i trećim županijskim nogometnim ligama. Neće se igrati niti utakmice u ligama mladeži, a sve zbog vremenskih neprilika. Tako je Županijski nogometni savez danas donio razumnu odluku, budući vrijeme nije za nogomet. Apsolutno vrijeme nije za nogomet. Mi smo se ponadali da će jučerašnji dan nekako ljepše završiti, međutim i noć je donela jako puno kiše, jako puno vode. Jednostavno situacije su takve, trenutno i na području uz Savu, da se jednostavno nogomet ne može igrati. Ne samo što su tereni poplavljeni, već jednostavno ima i prečih briga trenutno od samog nogometa. Tako su povjerenici za natjecanje sve tri županijske lige, Krunoslav Hofer, Ivica Milošević i Ferdo Marić, sve utakmice odgodili za tjedan dana. Prema tome sljedeće kolo igraće se 24. i 25. svibnja, dok se neće ubacivati utakmice srijedom. Srijeda neće biti sigurno ubačena. Sjetimo se pretprošlog tjedna da su neke utakmice ostale neodigrane, konkretno u drugoj županijskoj ligi od 14, čak 8 utakmica nije odigrano. Klubovi su već, da tako kažem, na izmaku i financijski i na sve mile moguće načine. S druge strane, prvenstvo nam se približava kraju. Sjetimo se da ima svega 3 kola do kraja prvenstvenih natjecanja, tako da jednostavno se pokazalo nefunkcionalnim da bi se jedna takva odluka donosila. Ohrabruje vremenska prognoza koja za sljedeći tjedan najavljuje proljepšanje vremena i prestanak padalina. To znači da će se moći završiti sva natjecanja u svim ligama, kao i finale Županijskog kupa, koje je na rasporedu u srijedu 28. svibnja, a u kojem će se sastati Orjolik iz Zorjevca i Mladost iz Cernika, dok još uvijek nije poznato mjesto odigravanja tog susreta. Nadam se da će finale kupa završiti, odnosno biti odigrano 28. kako je i planirano. Mi u Savezu smo obavili sve moguće pripreme već i sve ide svojim tijekom. Vjerujem da će se i ovi vremenski uvjeti smiriti i omogućiti nam da uživamo u finalu kupa. Tako će prve i druge županijske nogometne lige svoja natjecanja završiti tjedan dana kasnije, dakle 8. lipnja, nakon čega slijede kvalifikacije u kojima će nastupiti prvaci iz tri druge županijske lige, koji će se na neutralnom terenu boriti za ulazak u najjaču nogometnu ligu u županiji.